Ali Toma, ja sam prvi na koga on gleda. Reci mu, Šimune Petre, Isus sa mnom razgovara kao otac sa sinom. Bojica ste u krivu. Ja sam Isusov miljenik. Šimune ali, Petre, kako ja, to ja možeš reći? Zašto misliš da si ti toliko važan Isusu? U ovome svijetu kraljevi vlastodržci gospodare nad svojim narodom, a opet ih nazivaju prijateljima naroda. Ali među vama neka bude drugčije. Najveći među vama neka bude najmanji. A vođa treba biti kao sluga. Ko je važniji? Onaj koji sjedi za stolom ili onaj koji poslužuje? Naravno, onaj koji sjedi za stolom, ali ne ovdje. Jer ja sam među vama kao onaj koji služi. I kao što je meni, moj otac, dao kraljevstvo, ja vama dajem pravo da jedete i pijete za mojim stolom u mojem kraljevstvu. Kao što ćete sjediti na prijestolju, sudeći 12 izraelskih plemena. Zašto bi se tu gurio brzo moj Izraelu? Nije jasno da što je drugim narodima. Šimune, evo, Sotona je tražio da vas prorešeta kao pšenicu. Ali ja sam molio za tebe, da tvoja vjera ne malakše. Pa kad mi se vratiš, ohrabri svoju braću. Gospodine, s tobom sam spreman poći i u tamnicu i u smrt. Petre, prije nego se sutra ujutro oglasi pjetao, tri put ćeš zatajiti da me uopće poznaješ. Samo kažem, volio bih poslije škole možda doći da igramo košarku? Kvantume, to je igra samo za izabrane. Pa to svi znaju. I što je potrebno da me pozovete? Mi se ne družimo s takvima kao što si ti, Kvantume. Nisi cool i prenizak si. O, ne znam. Čuo sam da Kvantum ima opasan mali pogodak iz koka. Da, mali je točno. Ne možeš mi ništa, bolji sam! Pazi, prolazim! Prolazim! To ja zovem kvantum spirala! Najbolji sam! Ponovi to da znamo da nije slučajnost. To mogu izžmirečki. Luka, nikad nećeš pogoditi što je bilo. Postala sam predsjednica šahovskog kluba. Ozbiljno, šahovskog kluba? O čovječe, ja sam predsjednik. Kvantum, ti poznaš ovu šahovnicu? Nikad je prije nisam vidio. E, pazite ovo, dečki. Luka? E, vrati se. Oho! Vidiš mi. Osobno si pozvan u igru. Ha? O! Vidimo se u riječnom parku. Da! Luka! Ej, Luka! Donio sam ti košarkaške tenisice kao što si rekao. Iz, družit ću se s najpopularnijom djecom u Zelengradu. Jako mi je drago zbog tebe, Luka, ali što je s Elom? Luka, kako si to mogao napraviti? Ela, ovi dečki ne misle da je šahovski klub cool stvar, a ti znaš koliko to želim. I zbog toga je u redu da se praviš da me ne poznaješ. Ela, ti znaš da sam tvoj prijatelj. Mislila sam da znam. Ela! Ela! Super, super knjiga. Knjiga! O ne! Ne opet! Ne putovanje super knjigom sada! Pokazat ću vam moć opraštanja. Ajde.
čoviče, baš kad sam trebao... Ha? Što se događa? Maknite se s puta! Predlažem da poslušamo velikog čovjeka s bakljom! Ela, gizmo! Otvorite vrata! Vodimo Isusa kako bi ga Kajfa ispitao! Što se događa? Ovaj čovjek Isus Nazarečanin stvara mnoge probleme, tvrdeći da je on sin Božji. Veliki svećenik Kajfa će odrediti njegovu sudbinu. Moramo doći do Luke! Uđite unutra! Čekaj! Ivane! Što ti? Luka! Požuri, Petre! Ivane! Šta ovaj radi? Molim te, pusti mog prijatelja unutra! Petre, dođi sa mnom! Ivane, ovo je krenulo jako loše! Požuri, nema vremena za... Isus je dopustio da ga privedu. Pokušao si zaustaviti. Možda Isus ne želi da bude tako. Što on želi? Ova cijela noć nema smisla. Sve je nekako pogrešno. Kako će Isus postati kraljem? Priveli su ga službenici naroda kojeg je on trebao voditi. Petre, sjeti se što je Isus rekao. Moramo ići. Slijedi me. Što radiš? Luka bi tamo mogao biti u nevolji. Možda ga mogu locirati svojom kamerom. Zaboravi na njega, Gizmo. Ako on ne želi biti sa mnom, onda ni ja ne želim biti s njim. Što misliš da će Kajfa učiniti s ovim Isusom Nazarečaninom? O, dobit će on svoje, zajedno sa svojim sljedbenicima. Ti si jedan od onih koji su bili s Isusom iz Galileje. Ne znam o čemu govoriš. Ovaj čovjek je bio s Isusom Nazarečaninom. Kunem se da ne poznajem tog čovjeka. I ti si jedan od njih. Odajete tvoj galilejski naglasak. Proklet bio ako lažem, ne znam tog čovjeka! Prije nego se sutra ujutro oglasi pjetao, tri put ćeš zatajiti da me uopće poznaješ. Odvode Isusa. Oni kažu u dvor, tako da mu neki čovjek imenom Poncije Pilat sada može suditi. Ko je ovaj čovjek? To je Petar. Što nije u redu s njim? On je vjerojatno uznemiren jer su odveli njegovog prijatelja Isusa. Super knjiga. Dakle, gdje smo sada, Giz? Stigli smo na Galilejsko more. Superknjiga nas je dovela otprilike 3 tjedna unaprijed u vremenu. Čovječe, moramo kući ili ću propustiti priliku igrati košarku s najcool dečkima u školi.
Oni nisu cool. Giz, dalekozor, molim te. Što si rekla? Giz, dalekozor, molim te. Ne, prije toga. Rekla si, oni nisu cool. Samo pokazuje koliko znaš, Ela. Pitaj bilo koga u školi. Trebalo mi je godinu dana da dokažem kako sam dostojan druženja s njima i sada će mi dozvoliti. I to me čini... jednako ne cool. Što? Čekaj. Da sam im rekao da se družim s novom predsjednicom šahovskog kluba, znaš li koliko bi mi se smijali? Dobro, ako se ona neće sa mnom družiti, neću se ni ja s njom. Samo ću vježbati svoj kvantum spiral šut dok nas super knjiga ne vrati. Giz, vrijeme je za košarku. Luka, Ela ti je prijateljica puno duže od tih dečki iz škole. Pa mogu biti njezin prijatelj kad sam s njom i mogu biti njihov prijatelj kad sam s njima. Ne trebaju ni znati jedni za druge. Bok, ja sam Ela i... Čekaj, ti si Petar. Ti si bio s Isusom u Kajfinom dvoru. Svi smo mi Isusovi sljedbenici. Ili smo bili? Kako to misliš, bili? Ako si bila kod Kajfina dvora, kako nisi čula? Isus je bio razapet. Nakon što je umro, svi smo se jako bojali. Većina se sljedbenika skrivala od Rimljana ili svjetine. Ostali su jednostavno pobjegli. A onda se dogodilo nevjerojatno čudo. Isus je ustao iz mrtvih. Što? Sjećam se, mislim, ako je živ, gdje je? Dolazio nam je nekoliko puta, ali je bio drugačiji. Vidio sam ga i nisam bio siguran da je to on. Stavi prst ovamo i pogledaj mi ruke. Prinesi ruku i stavi je u moj bok. I ne budi nevjeran, nego vjeran. Vjeruj. Gospodin moj i Bog moj. Budući da si me vidio, povjerovao si. Blaženi koji će vjerovati, a da me nisu vidjeli. To je čudesno. Zašto sam uopće sumnjao u njega? Odoh loviti ribu. Idemo i mi. Ne može si oprostiti. Za što? Porekao je da poznaje Isusa. A neki se čak ni ne osjećaju loše zbog onog što su učinili. Ja ću u ovaj mali čamac. Mislim da me Luka i onako ne želi u blizini. Te noći kad su priveli Isusa, shvaćam zašto si morao reći da ga ne poznaješ. Mislim, mogli su te privesti. Tko zna što su svi mislili te noći? Morao si sebe zaštititi, za ne? Isus je znao da će me Sotona iskušati i pao sam. Uvijek budi na oprezu, Luka. Sotona je poput ričuće glava koji se šulja i traži koga bi napao. Luka,
Provjeravao sam ovo područje sa sonarom. Možda bi se učenici trebali prebaciti na drugu lokaciju. Ovdje nigdje nema ribe. Mislim da su do sada to već shvatili, Giz. Nastavi tražiti. Dobro jutro! Ko je to? Ko je to? Jeste li nešto uhvatili? Ne, nismo uhvatili niti jednu jedinu ribu! Bacite mrežu s desne strane i naći ćete! Što on to priča? Lovili smo cijelu noć, ali očigledno s krive strane broda. Nemamo što izgubiti. Zašto misliš da će ovo uspjeti? Cijelu sam noć pratio sonarom i ribe nije bilo nigdje u blizini. To je činjenica. Gizmo? Gizmo! Što je ovo? Gizmo! To je riba. Nevjerojatno! Ovo je čudo! Luka! Čovjek u moru! Gizmo, uhvati Luku! Čovjek u moru! Bila, ako ne želiš biti s Lukom, zašto misliš da bi on sad želio biti s tobom? Izbaci ga! Petre, to je Isus. Što? Učitelju! Gospodaru, ja... Donesite nešto riba što ste ih sada ulovili. Kažem ti, to kako te Ela izbavila iz vode je genijalno. Zar ne, Luka? Čini se da Isus nije ljut na Petra. Što je super, posebno nakon onoga što se dogodilo. Naravno, pomaže to što je Petru stvarno žao zbog toga što je napravio. Da, bilo bi lijepo kad bismo bili više poput njega. Opraštanje i to, jel da? Naravno, Isus ne bi povrijedio ljude kojima je stalo do njega. Izgleda da je zato on Isusa, mi smo, znaš, mi. Gospodine, ja... Šimune. Sine Jonin, ljubiš li me više nego ovi? Da, gospodine, ti znaš da te volim. Onda pasi jaganjce moje. Šimune, sine Jonin, ljubiš li me?
Da, gospodine, ti znaš da te volim. Onda pasi ovce moje. Šimune, sine Jonin, voliš li me? Gospodine, ti sve znaš. Tebi je poznato da te volim. Onda pasi ovce moje i slijedi me. Petar je porekao Isusa tri puta, pa ga Isus obnavlja tri puta. Ela, ja... Super knjiga! Ela, htio sam reći... Gledaj, pogriješio sam. Ponekad... Ljudi rade pogreške, nadvladaju ih emocije ili strah. Ili sebičnost. Ali većinom strah. Nisam nikada trebao poreći pred dečkima da te poznajem. Stvarno to mislim. Žao mi je. Opraštam ti, Luka. I žao mi je ako sam pretjerala. Malo. Hej, Kvantum, igraš li s nama ili ne? Znaš što? Neću. Ne, moram ići. Ići kamo? Upravo se dogodila cool stvar. Ela je izabrana za predsjednicu šahovskog kluba, pa idemo slaviti. Sa prijateljima. Šahmat! Kraj igre! Vidimo se! Osim toga, kome treba kvantum spirala kad ja imam gizmo trbušni udarac? Promijeniti, ja ću za...